današnji sastanak je pokazao da u državnom vrhu Srbije nema podjela i da čitava Srbija misli jednako kad je Kosovo i Metohija u pitanju, i predsjednik Republike i vlada Republike, a i Skupština Republike Srbije misli potpuno isto kada je Kosovo i Metohija u pitanju, a to znači očuvat ćemo ga u skladu sa našim ustavnim rješenjima i očuvat ćemo ga u skladu sa platformom koju smo osvojili. Svi koji su sumnjali da postoje razlike u državnoj politici sada znaju da i predsjednik Republike i vlada misle potpuno isto. Danas se desila jedna važna stvar, a to je da je Srbija vrlo glasno rekla da je vrijeme da se počne razgovarati o rješenjima koje nudi naša platforma i da bez rješenja koje nudi naša platforma rješenje zapravo neće biti moguće pronaći. Nije moguće naći trajno, pravedno i održivo rješenje, a da se sa tim rješenjem ne saglasi Republika Srbija i ne saglasi Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji. Danas je to pokazalo.